Filip Turk, član Samoborsko-brdsko-biciklističkog kluba Šišmiš, u posljednje je vrijeme jedan od najzapaženijih biciklista u Hrvatskoj. Tri je puta osvajao naslov državnog prvaka u olimpijskom krosu, te je nastupao za nacionalnu ekipu na svjetskim i europskim prvenstvima. Kako je uopće biti vrhunski brdski biciklist u Hrvatskoj? Pa evo, to je, mogu reći, ono, nema nas nažalost puno, naravno čast je biti na vrhu, ali eto, nažalost iz godine u godinu nam dobri biciklisti hrvatski nekako posustaju, baš i Paolo Roset u prošloj emisiji pretprošloj je rekao da je bitna jako volja, tako da je težak je sport, pa i tako vozači dosta i odustaju. Tako da evo, mislim, biti prvak Hrvatske treba puno truda uložiti sve i što se tiče u regiji, Hrvatska je isto tu negdje u vrhu, ali eto. Da, ali uopće podrška i uvjeti za treniranje, za bavljanje tim sportom, kako ti se to čini? To je najveći problem, ja mislim zapravo sigurno je to najveći problem, fali znanja. Fali ljudi koji bi se s time bavili, koji bi pokrenuli neke škole biciklizma, ali eto, koliko vidim u zadnju godinu, dvije, i to se nekako pokreće, neki rade te škole biciklizma, idu po osnovnim i srednjim školama, tako da se nadam da će se to isto pokrenuti. Kako si ti uopće ušao u ovaj sport? Što te navjelo da se baviš brdskim biciklizmom? Pa to je bilo sasvim slučajno, počeo sam skakutat sa biciklom, kako bi se to reklo, i onda sam potrgao jedan dio na biciklu, došao sam u instruktor biciklički dućan, gdje me Tomica Bošnja, koji inače bio i prije prva Hrvatske u Dunhillu, usmjerio u klub i tako je sve krenulo. Evo, s nama si se susreo na svom cestovnom biciklu, kako treniraš? Dakle, čovjek bi očekivao da ćeš biti stalno na brdskom, ali evo, što radiš za treninge? Da, dosta treniram na cesti, cestovni treninzi su, kako bi se reklo, čišći, bolje se napravi trening, bolje držati ritam, sve je lakše, tako da moji treninzi su dosta na cesti, ima naravno tu i treninga po terenu i šumi, ali uglavnom se svodi na cestovni trening. Ti dolaziš iz Samobora, iz samoborskog kluba, evo upravo je za nama i dok gledamo ovu emisiju i utrka međunarodna, kakva je to sredina, dakle već dulje vrijeme postoji klub i radi se, evo, opiši nam ukratko. Da, evo, samoborski klub je najstariji klub u Hrvatskoj, imamo najstariju utrku, ove godine je 20. izdanje utrke, tako da Samobor je ovak lijepi gradić na lijepoj poziciji gdje ima puno brda, i mogu reći da se dosta ljudi vozi na biciklima, bavi biciklizmom i iz godine u godinu sve više ih biciklizam kao sport interesira i može se vidjeti po tim planinarskim domovima iz godine u godinu sve više biciklista. Prije je bilo normalno vidjeti samo planinare, a sada nije rijetko vidjeti da ima više biciklista nego planinara. Evo da te pitam pri kraju za ovu sezonu, nastavak sezone, kakvi su planovi, što ćeš voziti sve? Da, evo, za početak bih rekao, duga nam je bila zima, pa je to donijelo neke probleme, fali mi utrka u nogama i slično, ali evo, sad imamo Samobor, zatim državno prvenstvo, ima tu utrka u Sloveniji, uglavnom utrke koje vozim su C kategorije i tako da ću i dalje biti usmjeren prema njima. Da li ćeš ići malo više u inozemstvo? Posljednje vrijeme baš i nema puno naših natjecatelja po utrkama izvan Hrvatske. Da, nema puno natjecatelja, ali evo, ja mogu reći da sam već bio i na nekoliko utrka izvan Hrvatske, tako da i ja i dalje nastupam na tim utrkama C2 kategorije C1 i tako ću nastaviti. Što će ti biti vrhunac sezone? Da li nacionalno prvenstvo ili nešto drugo? Pa sada će biti nacionalno, a za dalje ćemo onda vidjeti. Možda kasnije imamo jedan manjak utrka, pa možda malo se usmjerim prema maratonima. Tako da vidjet ćemo 8-9 mjesec kako će biti. Hvala Filipe, želimo te puno uspjeha u ovoj sezoni. Hvala vam.